Dobar dan, dragi učenici i učitelji. Dobrodošli u video lekciju iz tjelesne i zdravstvene kulture. Ova video lekcija je namijenjena za učenike iz 6. razreda. Odgojno-obrazovni ishodi. Učenik izvodi jednostavna kineziološka znanja. Učenik primjenjuje stečeno znanje u sportovima. Učenik prati osobna motorička postignuća i njihov napredak. Učenik povezuje tjelesno vježbanje i tjelesnu spremnost. Učenik izvodi vježbe i razumije njihov uticaj na pravno držanje tijela, pokretljivost zglobova i povećanje mišićne izdržljivosti i snage. Učenik izvodi složenije vježbe za aktivaciju sustava za kretanje i pravilno držanje tijela. Ishod sata. Učenik prepoznaje, razlikuje, uspoređuje te izvodi vježbe za koordinaciju ruku i nogu te podlaktično odbijanje u odbici. Upute za rad. Kod svih zadataka opisani su načini izvođenja vježbi ovisno o materijalnim i epidemiološkim uvjetima. Kod svih je zadataka učenik aktivan sudionik u procesu vrednovanja. Pri obavljanju zadataka treba obratiti pozornost na to da učenici drže primjeren razmak ili nose masku s obzirom na epidemiološke mjere za vrijeme pandemije koronavirusa. Nakon uporabe sva pomagala i rekvizite treba dezinficirati. Ako učenici imaju mogućnost vježbanja kod kuće, treba pripremiti prostor, obući primjerenu opremu za sportske aktivnosti, pripremiti ručnik i bocu napitka, po mogućnosti vode ili limonade. Učenici koji su u samoizolaciji mogu se koristiti prostirkom ili kakvim rekvizitom za izvođenje vježbi, koordinacija ruku i nogu, koje su prikazane u ovom video materijalu. Uvodno pripremni dio sata. Trčanja u obliku osmice. Broj ponavljanja. Napraviti 5 do 10 osmica ovisno o sposobnostima učenika. Na prostoru od nekoliko metara nalaze se dva stalka. Stanemo u bočni položaj pokraj stalka, te se krećemo dokoračnom tehnikom između stalaka oblikujući brojku 8. Osim rada nogu, u rad su uključene i ruke, koje su malo pogrčene. Iz položaja odručenja idu zaručenje tako da se prsti šake spajaju te se vraćaju u prvotni položaj. Važno je obratiti pozornost na ritmičnost i usklađenost nogu i ruku. Zadatak je moguće raditi na obje strane. Utjecaj vježbe. Vježbom utječemo na koordinaciju ruku i ramena, mišiće cijelog tijela, pokretljivo svih zglobova te vježba izvrsna za zagrijavanje tijela. Inačica izvođenja. Moguće složiti više radnih mjesta na kojima može biti jedan učenik ili više njih. Osim stalaka mogu se upotrijebiti čunjevi ili kapice ili drugi rekviziti koji su sigurni za izvođenje vježbe. Središnji dio sata. Vježbe za koordinaciju ruku. Koordinacija je sposobnost upravljanja pokretima cijelog tijela na učinkovit i usklađen način, razvijajući dijelove motoričkog sustava. Postupak provođenja zadatka. Učenici izvode vježbu za koordinaciju ruku. Svaku vježbu treba izvesti 15 do 20 puta. Kod pojedinih vježbi potrebno je zamijeniti ruke nakon određenog broja ponavljanja. Stanka između vježbi nema. Svaku je vježbu potrebno izvesti nekoliko puta radi pravilne tehnike izvođenja, te nakon toga izvoditi vježbu jednu za drugom. Važno je koncentrirati se na izvođenje zadatka i mišićne grupe koje sudjeluju u izvedbi. Obratite pozornost na disanje. Zadaci. Ruke u odručenju, jedna radi mali, a druga veliki krug prema naprijed. Ruke u odručenju, jedna radi mali, druga veliki krug prema nazad. Ruke u predručenju, jedna ruka ide prema gore, a druga prema dolje, naizmjenično. Jedna ruka u predručenju ide gore dolje, druga u odručenju. Ruke pogrčene u laktu i postavljene u visini prsa. Jedna radi krugove prema van, a druga prema unutra. Jedna ruka u uzručenju, druga u priručenju. Jedna ruka radi pokret prema naprijed, a druga prema nazad. Napomena, u svim vježbama osim vježbe u petom zadatku, ruke su potpuno opružene.
vježbe za koordinaciju nogu. Postupak provođenja zadatka. Učenici izvode vježbe za koordinaciju nogu. Svaku vježbu treba izvesti 8 do 12 puta. Pojedno su vježbe složene, pa treba odraditi više pokreta, što znači jedno ponavljanje. Stanka između vježbi traje 10 sekundi. Svaku je vježbu potrebno izvesti nekoliko puta radi pravilne tehnike izvođenja, te nakon toga izvoditi vježbu jednu za drugom. Važno je koncentrirati se na izvođenje zadatka i mišićne grupe koje sudjeluju u izvedbi. Obratite pozornost na disanje. Zadaci. Trčanje naprijed-nazad na mjestu. Trčanje naprijed-nazad preko crta cik-cak. Sunožni skokovi naprijed dva puta, nazad dva puta, ritmično u mjestu. Sunožni skokovi naprijed dva puta, nazad dva puta, ritmično u kretanju cik-cak. Izmjena nogu, lijeva-desna. Izmjena nogu, dva puta lijevom, dva puta desnom, okret za 45 stupnja na jednu stranu. Izmjena nogu, dva puta lijevom, dva puta desnom, okret za 45 stupnjeva na jednu pa na drugu stranu. Jedna noga na jednoj strani crte, druga radi izmjene, odnosno pokrete lijevo-desno. Napomena, sve zadatke treba izvoditi s pomoću crte koja se nalazi na igralištu. Podlaktično odbijanje. Pomagali rekviziti švedska klupica, odbojkaška lopta. Postupak provođenja zadatka. Podlaktično odbijanje s klupice. Sjedimo na klupici, desna noga petom dodiruje drveni dio postelja, a lijeva je iskoraku pod kutom od 90 stupnjeva. Ruke su nam ispružene, dlanovi položeni jedan na drugi, palci spojeni. Ruke se nalaze iznad pozicije koljena, ramena su bačena naprijed. Tijekom imitacije ili podbacivanja lopte podižemo se s klupe i prebacimo težinu na prste stopala. Pokret se radi više iz nogu. Desnom nogom potiskujemo postolje, obratite pozornost na kut ruku i napomenuti da se rukama ne maše gore-dolje. Prije same vježbe potrebno je naučiti odbojkaške stavove te tehniku podlaktičnog odbijanja, formiranje čekića. Načice izvođenja zadatka. Imitacija pokreta, suvježbač baca loptu s male udaljenosti, suvježbač baca loptu s veće udaljenosti. Suvježbač izgovara ja i baca loptu, radi pripreme igrača na pravodobno dizanje i odbijanje lopte. Najčešće pogreške, nepravan položaj nogu, nepravan položaj ruku, udaranje lopte šakom ili nadlakticom, mahanje rukama gore-dolje, težina na petama, nepravodobna reakcija i suvježbačevo loše podbacivanje lopte. Podlaktično zbijanje i srednjeg odbojkaškog stava. Pomagala je rekviziti odbojkaška lopta. Postupak provođenja zadatka. Podlaktično odbijanje. U srednjem smo odbojkaškom stavu, u položaju polučišnja. Noge su u iskoračnom stavu, jedna noga naprijed, druga nazad. Ruke su spružene, dlanovi položene na drugi, palci spojeni. Ruke se nalaze iznad pozicije koljena, a ramena su bačena naprijed. Pokret se radi više iz nogu, opružanje skočnoga i koljenoga zgloba. Obratite pozornost na kut ruku i napomenu da se rukama ne maše gore-dolje. Težina na prednjem dijelu stopala. Prije same vježbe potrebno naučiti odbojkaške stavove te tehniku podlaktičnog odbijanja, formiranje čekića.
Napomena, postoji tehnika odbjegačkog stava u kojoj su noge paralelne u širini ramena. Izvođenja zadatka. Imitacija pokreta, suvježbač baca loptu s male udaljenosti, suvježbač baca loptu s veće udaljenosti. Suvježbač izgovara ja i baca loptu, radi pripreme igrača na pravodobno odbijanje lopte. Najčešće pogreške, nepravan položaj nogu, nepravan položaj ruku, udaranje lopti šakom ili nadlakticom, mahanje rukama gore dolje, težina na petama, nepravodobna reakcija i suvježbačevo loše podbacivanje lopte. Kretanje i dolazak na loptu kod podlaktičnog odbijanja. Pomagali rekviziti. Odbojkaška lopta. Postupak provođenja zadatka. Podlaktično odbijanje. U srednjem smo odbojkaškom stavu. U položaju polučučnja. Noge su u iskoračnom stavu, jedna noga naprijed, druga nazad. Ruke su ispružene, lanovi položeni jedan na drugi, palci spojeni. Ruke se nalaze iznad pozicije koljena, ramena su bačena naprijed. Pokret se radi više iz nogu, opružanjem skočnoga i koljenoga zgloba. Obratiti pozornost na kut ruku i napomenuti da se rukama ne maše gore-dolje. Težina na prednjemu dijelu stopala. Kretanje na loptu izvodi se naskokom u iskoračnu ili paralelnu poziciju. Desna-lijeva naskok, dokorakom ili bržim trčanjem na većim udaljenostima. Načice izvođenja zadatka. Imitacija pokreta. Suvježbač baca loptu s male udaljenosti. Suvježbač baca loptu s veće udaljenosti. Suvježbač izgovara ja i baca loptu radi pripreme igrača na pravodobno kretanje i odbijanje lopte. Najčešće pogreške, nepravan položaj nogu, nepravilan položaj ruku, udaranje lopti šakom ili nadlakticom, mahanje rukama gore dolje, težina na petama, nepravodobna reakcija i nepravodobni dolazak na loptu, suvježbačevo loše podbacivanje lopte. Završni dio sata. Elementarna igra. Ko će više puta odbiti loptu? Svaki učenik ima svoju loptu. Podbacuje loptu iznad sebe i odbija je podlaktično nakon što se odbije od poda. Zadatak treba izvoditi 3 do 5 minuta. Cilj je napraviti što više odbijanja lopte bez pogreške. Napomena. Ako nema dovoljno lopti, učenici mogu stati u parove i izvoditi zadatak na izmjenično u zadanom vremenu. Mogu se natjecati u parovima ili protiv drugih parova.